Tema krštenja uvijek zvuči katekizamski, a na neki način daleko teoretski, fina, poželjna, idealno prihvatljiva, ali teško smjestiva u stvarnost života. Kršteni smo. I dobro, što onda? Onda možemo ići u crkvu, onda možemo na vjeronauk, na prvu ispovjed, na prvu pričest, možemo se krizmat, možemo se oženiti ili zarediti. Ulazimo u jedan tijek crkvenog života, ali što egzistencijalno za mene znači krštenje? U čemu sam ja različit od nekoga ko nije nikad imao krstitke? Ne mislim svoje djece ili rođaka, nego svoje. Ko nikad nije imao svoje krstitke. U čemu sam različit? Je li mene taj pečat tako obilježava da to od mene stvara drugačijeg čovjeka? Kao bebe smo skoro svi, možda baš i svi ovdje primili sveto krštenje. Ne sjećamo se po onome svjesnom, u svjesnoj memoriji. I onda to nekako ostane u nekoj škrinji prošlosti, možda čak i običaja, ponekog spomena od strane roditelja i kumova. Ali je li zaživjelo? Kršćani su u prvo doba prolazili ozbiljni, zahtjevni program priprave za krštenje koji se zvao katekumenat. I gdje su im postupno njihovi katehete, učitelji u vjeri, iznosili malo po malo sadržaj evanđelja, poruke spasenja. Katekumenat se intenzivirao u korizmeno vrijeme, uoči Uskrsa, da bi onda uskrsnoj noći katekumeni, kad se slavi ustanak Isusov iz smrti u život, također spustili se u grob krstionice da bi s uskrslim Kristom ustali na novi život. I u tom grobu krstionice pokopali su svoj stari život, sve svoje mrtve običaje, praznovjerja, sve grešne navike, sav poganski duh, sve strahove, sve duhovne bolesti, sve što su ikad napravili protivno Božjoj ljubavi, sve to je umrlo u krstionici. I oni se ustali kao novi ljudi. Govorite srcu Jeruzalema da mu se ropstvo dokonča, čuli smo u prvome čitanju, da mu je krivnja okajana. To se događa u krštenju. Krštenje je savršeno oproštenje grijeha. Prije toga je na katekumenskim susretima bilo potrebno otvoreno se i jasno odreći đavla i svih dijela njegovih. I tad su katehete molile nad pripravnicima, nad katekumenima molitve otklinjanja. Nakon što su oni izrijekom rekli odričem se sotone, odričem se duha nevjere, praznovjerja, bluda, laži, krađe, ubojstava. Tad su oni dobivali po Božjem autoritetu vlast po zajedništvu s biskupom od koga su bili kao katehete imenovani, da zapovjede tim zlodusima koji su se katekumeni odrekli da odstupe. I to su bili egzorcizmi uz polaganje ruku i uz katekumensko pomazanje. To ulje
kojim su katekumeni bili pomazivani, nije ono ulje krizme kojom se mažu djeca ili odrasli kad se krste. U krštenju postoje 2 mazanja uljem, ali jedno je gotovo redovito ispušteno. Kako smo u novije vrijeme mnogo toga ispustili, pokušavajući pojednostaviti stvari, tako i to ispušteno. Ali zapravo to mazanje katekumenskim uljem imalo je svoju simboliku i vezu sa onim borbama u drevnim ringovima, rvanjima, kad su se rvači, borci mazali uljem da bi lakše mogli izbjeći klinču i kobnom zagrljaju svoga rivala i na taj način umaći opasnosti. Tako da to katekumensko ulje ima značaj pomazanosti, opremljenosti za duhovnu borbu, tako da izmaknemo napastima, da izmaknemo kobnom đavolskom zagrljaju. I još su se postupno uvodili i u svete sakramente, odnosno u svetu Euharistiju, i nisu smjeli sudjelovati na cijeloj Euharistiji prije krštenja. Postala je služba vratara u crkvama i oni koji nisu bili kršteni su do završetka propovjedi ostajali i poslije toga su bili ispraćeni van. Bili su obavezni napustiti prostor crkve. Znači, otajstva su bila za one koji su preporođeni. Evo, govorim malo o ovim stvarima zato da se oraspoložimo, da bismo ono što možda nismo kao katekumeni prošli u tom ozbiljnom pripravljanju za događaj, ključni događaj života koji krštenje u svojoj naravi jest, ali pitanje koliko za nas efektivno je, da bismo to nekako retroaktivno prošli. Postoji jedan put u crkvi, zove se neokatekumenski put. Na njemu ljudi pokušavaju kroz dugo godina i razne etape oživljavati u sebi to što nisu kao katekumeni na možda dovoljno dubok i kvalitetan način učinili. Ali mi smo svi na neki način pozvani biti, budući da smo kršteni kao djeca, neokatekumeni, kao katekumeni iznova, ponovno katekumeni, da bismo ušli u posjed milosti koju nam je Bog dao. Koliko je to snažno, posvješćuje nam i Ivan Krstitelj kad kaže: ja vas krstim vodom, a onaj koji dolazi poslije mene, on će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Znači, nipošto nije dovoljno da smo kršteni, da je bilo koji kršćanin kršten vodom. To znači da se dogodio samo izvanjski obred, da je uronjen ili poliven vodom, nego je potrebno, nužno da živi Duh Božji koji je ni iz čega doveo u postojanje čitavu stvorenu stvarnost, koji je udahnut u čovjeka od gline sazdanoga da bi on postao živa duša. Taj Duh nas hoće krstiti svojim životom. On, treća božanska osoba, on koji je oganj i ljubav između Oca i Sina, on koji je jedini život, životvorac, a u isto vrijeme branitelj i tješitelj, ozdravitelj. Koliko nam je to potrebno. Čovjek koji je kršten Duhom Svetim, ma na njemu moraš vidjeti razliku da je to drugačija osoba. On ne može biti kao poganin. On se ne može ponašati kao neko ko nije kršten. To se na njemu vidi, na njegovom životu je to očito. Braćo i sestre, to krštenje Duhom Svetim i ognjem događa se na razne načine, sa raznim manifestacijama u životu čovjeka, ali jedan je zajednički nazivnik. Bog nakon tog krštenja postaje živi suputnik čovjekov. Prijatelj za koga čovjek može reći: susreo sam ga. Susreo sam živoga Boga u svome životu.
Ja živim s Bogom. Ja ne samo da vjerujem u Boga, nego ja vjerujem Bogu. Ja imam povjerenja u njega. Ja se oslanjam na njega. Ja držim do svake riječi koja izlazi iz njegovih usta. Znamo kako je Sotona Isusa pokušao nasanjkati i čak se koristio riječima Svetog pisma. Ali Isus mu je odgovorio vrlo jednostavno. Čovjek živi o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Znači ne samo o tim tvojim riječima koje si ti, Sotono, zloupotrijebio, nego o svakoj riječi. Sve što Bog hoće. Onaj koji je Božji prihvaća i živi koliko god ga to koštalo. Mora umrijeti u pustinji od gladi, neka umre, ali neće od kamena pretvarati kruh. Nego će kruh primiti iz Božje ruke onako, onoliko i onda kad, koliko i kad mu to Bog da. To je život. Da ti ja, brate i sestre, osjetimo da je naš život živi Bog. Da je Bog dostatan u našemu životu. Da sve drugo što mi mimo Boga pokušavamo sebi osigurati i snaći se, da je ništavno, bezvrijedno. To je ono što će, kako kaže na drugom mjestu Sveto pismo, biti prokušano ognjem na koncu vremena kad dođe sud Božji. Pa će se, kaže, vidjeti ko je gradio slamom, drvetom, željezom ili čime se spominje tamo već, zlatom. Znači, kad oganj zahvati materiju, ostaje samo ona najvrijednija. Zlatu u vatri neće biti ništa. Ali znamo što će se dogoditi sa slamom, sa pljevom, sa drvetom, pa čak i sa željezom. Rastopit će se, nestaće, bit će sažgano, satrveno, pretvoreno u ništa. Ostaje jedino zlato, a zlato je ono što Bog hoće, njegova riječ. I zato gradimo zlatom u svome životu. I pustimo da nas oganj Božji zahvaća. To iskustvo krštenja Duhom Svetim i ognjem najviše se spominje u pokretu obnove u Duhu Svetom, takozvanom karizmatskom pokretu, i često je povezano sa manifestacijama govora u jezicima, sa posebnim iskustvom usnuća u duhu, počivanja u duhu, ali ono se ne može svesti samo na iskustva nužno vezana za te manifestacije, niti za jedan pokret u crkvi, jer cijela crkva je karizmatska i svakomu je ponuđeno iskustvo krštenja u Duhu Svetom. I ne samo jednom, nego više puta. Najviše fra Ivo Pavić u crkvi na našim prostorima o tome govori, ljudi često dožive na molitvenim susretima kod njega takve neke posebne doživljaje i iskustva. Ali ono se mora ticati svakoga krštenika. I svakomu će Bog progovoriti na njemu razgovjetan i razumljiv način. Osjetit ćemo to, osjetit ćemo i u svome tijelu. Osjetit ćemo kroz plodove svoga ponašanja, svog unutarnjeg doživljavanja, naglo ili postupno, više puta ili manje puta, ali mi ćemo moći kazati ja sam to doživio. I kad osjetimo da ponovno kopnimo, da se razbolijevamo, da postajemo sve hladniji, sve malovjerniji, to je znak, treba mi obnova krštenja u Duhu Svetomu i u ognju. Sve ono što se u mome životu nakupilo, a nije ušlo u oganj, treba podhitno zapaliti. I tu onda čovjek doživljava rasterećenje. To je ono kad se više tjeskobno ne brine. Kad osjetiš da više nisi ti taj koji smišlja rješenja u svome životu, nego Bog ti ih daje. Ti nisi taj koji si žrtva pritisaka, nepravdi, koji si
onaj koji kuka i jauče, žali se, nezadovoljan je, nema nade, gleda crno i tako dalje i tako dalje. Nego si ti čovjek nade, vjere, ljubavi, radosti, usprko svim trpljenjima, da se razumijemo, trpljenja ne nestaju, mogu postati čak veća kvantitativno, ali kvalitativno ona gube u sebi snagu ubitačnosti i postaju slatki jarav i lako breme, jer su posve prožeti Isusovim duhom. Evo, braćo i sestre, blagdan krštenja Gospodinova neka bude blagdan oživljavanja našega krštenja u Gospodinu, uranjanja, ulaženja u taj oganj i neka gori u nama ljubav Božja, neka Bog bude živ u nama i neka rijeke žive vode teku iz naše utrobe na ovaj žedni svijet Boga živoga. Neka nam u tome pomaže Majka Marija, čije srce nije prestajalo gorjeti Božjom čistom ljubavlju i koju kad pogledamo mi zapravo vidimo kako je divan Bog. Zato odmarajući oči srca na prekrasnoj Majci Mariji, na predivnoj Gospi, mi zapravo primajmo svjetlo Božje i častimo ju i kao Gospu brze pomoći, u smislu kad nam je zaista nužno što prije da dođe do Božje svjetlo, da se oporavimo, da se dignemo, da se popravimo, da se vratimo. Recimo, Gospe od brze pomoći, pomozi, pohitaj, požuri, donesi mi Božju vatru, Božji život kojega si ti od početka do kraja i do sada uvijek bila i ostala puna, ispunjena i kao takva nositeljica svima nama koji ga trebamo. Amen.